Zbog pandemije koronavirusa, organizacija za djecu i mlade Osmih za osmih imala je pauzu u radu, a sada su kreirali novu aktivnost kojom namjeravaju uz pridržavanje svih propisanih higijensko-epidemioloških mjera svake subote održavati radionice sa djecom u prostoru za mlade u okviru Doma mladih Tuzle u javnoj ustanovi Centar za kulturu Tuzla. Lejla Halilović, predsjednica organizacije za djecu i mlade Osmih za osmih, pojašnjava početnu aktivnost pod nazivom Osmihovi kutci, u okviru koje roditeljima i djeci nastoje prikazati sve aktivnosti kojima će se mališani baviti. Riječ je o značajnim životnim pitanjima poput dječjih prava i obaveza, kao i načina prepoznavanja i rješavanja problema kroz igru, zabavu i interakciju. Imamo kutak za detektive, što aludira da će djeca izlaziti u zajednicu sa voditeljima, da će djeca tražiti problem koji njih kao djecu tišti, da će zajednički sama pokušati da ga riješe ili ukažu na njega. Kutak za dječja prava, gdje želimo da djeca uče o svojim pravima, ali i o svojim obavezama. Kreativni kutak za razvijanje ili kreativnosti. Kod djece je naučni kutak, gdje nam je zapravo želja i cilj da kod djece probudimo zainteresovanje za jedan vid ovakvog neformalnog obrazovanja, ali da opet tu ostavimo onaj dio formalnog, da djeca stvarno sa većim interesovanjem idu u školu i uče ono što je i formalno obrazovanje. Voditelji sekcija su mladi uzrasta od 17 do 25 godina koji kontinuirano usavršavaju i nadograđuju svoja znanja i vještine za rad sa djecom i mladima u svojim sekcijama. Rade prema švedskom modelu načina rada sa djecom. U timu voditelja organizacije Osmih za osmih je Edina Hođić. Kaže da su početnu aktivnost planirali nekoliko mjeseci i učestvovali u raznim edukacijama zbog obuke i načina rada sa djecom. Imamo razne aktivnosti i mislim da smo baš dobro pripremljeni i nije nam broj djece toliko, mislim, jesno bitan, ali mi ćemo i da nam dođe i troje djece i dvoje i jedno, mi ćemo se prema njima ponašati kao da su nam sve, jer su nam stvarno djeca sve. Meni se najviše čini zanimljivo s djecom, to je ono njihova znatiželja i njihova baš volja za rad. To je ono što stvarno pruža nadu svima nama i ono stvarno je istina da svijet ostaje na mladima i mnogo mi je drago kad se i roditelji, kad roditelji uključuju prvenstveno svoju djecu u ovakve radionice i prije svega što su one, mi nudimo besplatne radionice i prije svega one su edukativne, ali na način da kroz igru dijete stiče različite vještine i to mi baš bude drago što mi tako nešto pružamo. Organizacija Osmih za osmih 10 godina radi sa djecom i mladima na cijelom području Tuzle. Implementiraju radionice u 9 lokalnih zajednica i 10 sekcija, te djeci i mladima pružaju mogućnost da kroz realne životne situacije jačaju svoje kapacitete i učestvuju aktivno u kreiranju svog okruženja. Od svog nastanka veliku pažnju poklanjaju neformalnom obrazovanju, motivisanju, ali i usmjeravanju mladih ljudi, kao onim oblastima u kojima se pronalaze uz uvijek prisutnu dozu kreativnosti, ozbiljnosti i objektivnosti.